Novaca nemamo da popravljamo baš stvari. Nisu navikli plaćati karte, a novac je potreban. Tužno, jadi bjeda, moramo biti u mraku. Mladi trebaju više volontirati. Ja samo želim tematske večeri. Ali do duše, neki ne znaju kome se treba javiti. Ja bih samo rekao da je program jako dobar i da se nadamo da će ga se što više uspjeti provesti. Mladi u centru. Dobar dan, dragi slušatelji, dobrodošli u još jednu emisiju Mladi u centru. Danas ćemo pričati o književnosti, odnosno bolje rečeno o čitanju. I s tog razloga s nama danas u emisiji je Renata Malkoč-Bišćan, voditeljica jednog vrlo zanimljivog projekta koji se zove Čitanje je važno, uključeno, snažno, kojeg provodi gradska knjižnica Ivan Goran Kovačić iz Karlovca. Anita, dobar dan i dobro nam došla. Dobar dan. Evo, kao što sam rekla, znači projekt Čitanje je važno, uključuje nas snažno. Evo, meni se, osim što je naziv jako meni lijep i dobar, i projekt je također dobar i kvalitetan, pa evo, možeš nam ukratko reći u stvari o čemu se tu radi? To je projekt financiran iz Europskog socijalnog fonda kroz javni poziv Čitanjem do uključivog društva, a u okviru operativnog programa Učinkoviti ljudski potencijali 2014. do 2020. godine. Ukupna vrijednost samog projekta je 3 miliona 528 tisuća kuna. On je sufinanciran iz Europskog socijalnog fonda u iznosu od 85%, što iznosi nekih 2 miliona 900 kuna, a sredstva Ministarstva kulture i medija Republike Hrvatske iznose 15%, to je 529 tisuća kuna. Projekt je omogućio sudjelovanje u kulturi svim građanima, posebice društvenim skupinama koje su najizloženije, i provodi se na području cijele Karlovačke županije. Kad si rekla skupine koje su izloženije, što to točno znači? Nama je cilj zapravo dostupnost čitateljskih programa svima u županiji. Znamo da svi gradovi, sva mjesta nemaju knjižnice, nemaju mogućnost odlaska redovitog i čitanja. Stoga smo tu mislili na mlade do 25 godina, zatim na stariju populaciju od 54 godine pa nadalje, i na osobe s invaliditetom kojima je teže, naravno, dolaziti u knjižnicu, boraviti u knjižnici, jer ih netko treba i voziti i dovesti u grad, tako da evo, na njih smo mislili kad smo radili ovaj projekt. Dakle, onda je vjerovatno i cilj nekako poticanje čitanja i uključivanje. Tako, dostupnost čitalačkih programa i materijala osobama izvan mjesta gdje postoje knjižnice, s naglaskom na obilazak ruralnih područja. Znači, naš bibliobus, koji inače obilazi ruralna područja, staje na 77 stajališta u cijeloj županiji. E, to nisam znala, pa to je baš velika brojka. kroz ovaj projekt se planira novi bibliobus, je li tako? Tako. No, ajmo mi lijepo iz početka, ovaj nije projekt samo zbog bibliobusa, ima i neku drugu svrhu. Pa evo, možeš mi malo reći u stvari šta se planira, projekt kad je započeo, koliko traje i u stvari šta će se njime sve obuhvatiti od aktivnosti? Projekt je započeo 16. rujna 2021. godine i trajaće do 15. rujna 23. godine. Nositelj projekta je gradska knjižnica Ivan Goran Kovačić Karlovac, a provodi se u partnerstvu sa gradom Karlovcem i udrugom Carpe Diem iz Karlovca. Posredničko tijelo koje brine o nama tu je Ministarstvo kulture i medija Republike Hrvatske, a posredničko tijelo razine 2 je Nacionalna zaklada za razvoj civilnog društva. Ono što ćemo mi raditi u ove 2 godine, odnosno što smo već i započeli raditi, to je niz radionica za već navedene skupine, pa tako sa mladima do 25 godina se rade, znači, radionice, čitateljski klubovi, zatim debatni klubovi koji su u suradnji Carpe Diema gimnazije i gradske knjižnice već i održani, zatim književni susreti za mlađu djecu do 14 godina, znači ciljana skupina su zapravo djeca osnovnoškolci,
5 kvizačkih natjecanja na temu književnosti koja će se odvijati u osnovnoj školi Barilović, zatim radionice za osobe sa invaliditetom i na kraju, ali ne zadnje, bit će i znači tematske radionice predviđene za odrasle, znači za starije od 54 godine, koje će se odvijati u Krnjaku i u Saborskom. Budući to emisija za mlade i o mladima, pa ćemo se malo ipak više fokus staviti na njih. Znači, ovo sve što se u stvari nabrojala je za mlade, znači za djecu i mlade. Reci mi, ti čitateljski klubovi u stvari, šta to je točno? Mislim, na koji način, što je, što obuhvaćaju i na koji način se uopće mogu mladi uključiti? Mladi se mogu, evo, trenutno uključiti kroz radionicu kreativnog pisanja koje vodi Darko Lisac, znači svaku srijedu u 18 sati. Mogu se javiti u Carpe Diemu i tamo prisustovati radionici kreativnog pisanja. Darko Lisac je znači svoje prve kratke priče zapravo upravo napisao u srednjoj školi, tako da evo, mislimo da je idealan za potaknuti naše mlade da počnu pisati uz način kako napisati priču i kako se zapravo dobro pripremiti za pisanje i dati im poticaj. Naravno, govori se i o kratkim pričama koje pišu naši suvremeni književnici, priče koje su im zanimljive možda, a tiču se i lektirnih izdanja koje su u njihovim srednjim i osnovnim školama. U svakom slučaju stvara se neka čitalačka navika, poticanje na čitanje, poticanje na kreativno izražavanje i na pisanje. To je jedna u nizu radionica, zatim debatne radionice koje su završile, ali se mi nadamo da smo potaknuli zapravo veći broj učenika i da će se te debatne radionice i van ovog projekta održavati, koje su poticale upravo na čitalačke navike. Recimo, u debatnim radionicama smo vrlo često razgovarali o tome knjiga vs. film, kako i na koji način su knjige pisane, što dobivate čitanjem, što se dobiva gledanjem samo televizije, odnosno filmova, ekraniziranih naslova. Bilo je zanimljivih tema, zanimljivih rasprava, zapravo je divno sada nakon te jedne odrađene debatne radionice, jako lijepo mogu reći, imam mišljenje o mladima i strahovito su se trudili pokazati koliko je zapravo knjiga bolja i koliko knjiga potiče maštu u odnosu na ekranizirana djela koja onda u sat vremena prenesu vrlo mali dio zapravo to, pisane riječi. Upravo sam htjela pitati šta je pobjedilo, film ili knjiga, ali evo. Knjiga je definitivno. To je bilo jako zanimljivo i čak i meni korisno. Nadam se da smo svi koji smo prisustvovali tim radionicama zapravo ponešto od naših gimnazijalaca i naučili, a isto tako njima dali i potakli ih na razmišljanja o načinu čitanja. Samim tim što kad je recimo osoba koja je samo gledala ekranizirani uradak književni, ako smo ga potakli da barem jednu knjigu tako pročita, mislim da smo puno napravili, ali mislim da jesmo, jer mislim da je na četvrtoj debatnoj radionici upravo bilo govora o tome kako je knjiga zapravo puno, puno bolja od filma. Slažem se. Osim tih debata, što je još dakle, ovo je, debate su prošle, ali tako, to je završena aktivnost, kreativno pisanje koje još uvijek traje i koje su još aktivnosti u koje se može uključiti i na koji način se može uključiti? Ovako, kvizačka natjecanja na temu književnosti bit će zatvorenog tipa, zapravo radit će se u osnovnoj školi Barilović. To će biti 5 kvizačkih natjecanja po 60 minuta. Kvizovi su vezani na lektirna izdanja, na književnost, bit će i nešto slobodnih lektira u višim razredima. I zanimljivo je zapravo jer se razvija natjecateljski duh, mlađi korisnici se povezuju radom u grupama, te se povećava
interes za čitanje i za književnost općenito, jel? Naravno, tako da se, evo, nadamo da će biti vrlo zanimljive i da ćemo ih provoditi i kasnije. Inače, naša knjižnica za mlade u redovitim programima upravo ima kvizaška natjecanja za srednjoškolce, tako da nama to nije ništa novo, ali nadamo se da će u osnovnim školama poteći i da ćemo zapravo takve radionice provoditi i dalje. Čitalački klubovi ili imate nekakve susrete sa književnicima? Ili? Imamo 4 književna susreta koja su predviđena u ovom projektu. Cilj je također druženje djece i mladih sa knjigom i sa hrvatskim književnicima. To je ono što je njima jako zanimljivo, osobito u nižim razredima osnovnih škola, jer zanimanje književnika zapravo vrlo rijetko vide. To im je jako zanimljivo. Ja se sjećam svoje kćeri kada je bila u prvom razredu i kada je vratila se kuće: mama, upoznala sam književnicu. Znači, to je nešto što je ipak njima vrlo zanimljivo, rijetko se za ovoga takvi ljudi upoznaju, jel? Nisu u svakodnevnom susretu, tako da njima je to izuzetno dobro, ali nadam se da će biti i korisno. Znači, tu će im i čitati i razvijati nekakav stil, karakter im, naravno dolazi do izražaja, jezik protočnog teksta, sve će naravno uz te književnike razvijati. Između sastanaka, znači između književnih susreta, naravno da će se pripremati i sa učiteljima, isto tako i nakon književnih susreta ćemo provoditi i ankete, mišljenja, razgovore o djece o samom književnom dijelu, ali i o autorima koji će biti u projektu s nama. Prvi susret će se odvijati 28.4. u Cetingradu. Naša Karlovčanka Ivana Francišković Orlom će biti prva književnica koja će otvoriti književne susrete. Ona je uvijek sa djecom fenomenalna, radionice su više nego posjećene i sada imamo ovoga predviđeni broj djece, međutim javilo se puno, puno više za sudjelovanje u samom projektu, pa smo, evo, izuzetno sretni radi toga. I drago nam je što upravo Ivana otvara sezonu. I bit će mjesta za sve. Naravno, bit će mjesto za sve. Idemo na kratku pauzu. Mladi u centru. Mladi u centru. Evo nas natrag, slušajte emisiju Mladi u centru. Današnja gošća je Anita Malkoć-Bišćan, voditeljica projekta Čitanje je važno, uključuje nas snažno, koju provodi gradska knjižnica Ivan Goran Kovačić iz Karlovca. Evo, u prvom dijelu smo čuli dosta toga i o ciljevima i zašto je projekt uopće nastao i aktivnostima i kako se uključiti. Dosta često se Anita spominjala tu potrebu za poticanjem čitanja, stjecanjem navike čitanja i tako. Projekt je u principu krenuo u godini knjige, godini čitanja, tako je. Pa je vjerovatno i to bilo neka poveznica. Pa evo, koliko se čita u stvari kod nas? Evo, ajde, nećemo sad i široko, ali evo recimo Karlovačka županija, ono što vi imate, što imate podatke, evo što znate. Pa čita se dosta. Naravno, ne onoliko koliko bi mi voljeli da se čita, ali čita se. U osnovnim školama, recimo od 1. do 5. razreda, pa čak i u vrtićima, čita se puno. Onda u 5. razredu vam dođe do nekakve stagnacije, od 5. do 8. tinejdžerstvo, i onda vam se većina zapravo djece, odnosno mladih, počinje tamo negdje sredinom 2. ili 3. razreda srednje škole, znači onaj dio koji je izgrađen, koji je zapravo do koga smo doprijeli u mladosti, taj se na kraju opet vrati knjizi i to je onda ljubav koja traje do kraja. Ono što je bitno, znači mi u Hrvatskoj imamo dva nacionalna projekta, to je Čitaj mi, nacionalna kampanja Čitaj mi, nacionalna kampanja Ja želim čitati, gdje se jednostavno potiče da se čita djeci od najranije životne dobi, pa tako recimo u gradskoj knjižnici imamo i upise za bebe koji su besplatne za djecu do 7 godina. U gradu Karlovcu
ovoga, tako da stvarno potičemo čitanje od najranije dobi i naravno taj jedan broj djece se profilira i kasnije se vrati knjizi, jer kad jedan put zavolite čitanje, to je ljubav koja traje onda do kraja života. Ja moram priznati, dobro, kod djete sam čitala, naravno, ali baš ovaj taj školski, kako si rekla, od petog do osmog i još ajde, onda srednja škola mi je bila strašna. I u stvari, to sam htjela reći, u četvrtom razredu srednje sam dobila fantastičnu profesoricu iz književnosti i u stvari tad sam počela čitati. Sve sam onda pročitala što nisam, ono, kad sam trebala. Je, to obično bude tako, zapravo, onaj, ne samo u Karlovcu, ne samo kod nas, nego zapravo na razini, evo, generalno možemo reći da obično tinejdžeri onda imaju neke druge afinitete i naravno čitanje nije uvijek in, i onda se sada i vraća, ali vidimo da je velika ekranizacija književnih djela, da je zapravo da se vraćamo književnosti. Evo sad u ovoj pandemiji zapravo bilo je jako puno ovoga ljudi koji su ostajali kod kuće i koji su onda radije uzimali knjigu i čitali. Za poticanje čitanja, znači, trebaju kvalitetne knjige, odnosno literatura, pa evo, vi ćete kroz ovaj projekt nabaviti novi bibliobus koji će isto po tih 77 stanica ići. Je, bibliobus, mi trenutno, znači, imamo bibliobus koji je star 18 godina. Imamo bibliokombi. I oni se izmjenjuju na različitim područjima. Naša ruralna područja su često ovoga takva da sam bibliobus tako veliki ne može u sva mjesta, onda to radi bibliokombi. Novi bibliobus koji ćemo nabaviti ovim projektom zapravo će biti i bolji i ovoga opremljeniji, pa će tako znači uz sami fond knjiga i multimedije biti znači mogućnost ispajanja na internet kod nas i skeniranja dokumenata, printanja nekih dokumenata. Isto tako novi bibliobus će imati rampu gdje će invalidi zapravo moći ulaziti u sam bibliobus. Do sada je to bila praksa da naši knjižničari donesu van bibliobusa ono što se želi pročitati. Sada će apsolutno svi građani moći ući u bibliobus zapravo i koristiti se i pogledati svaku knjigu koju žele. Bibliobus ima fond, imaće fond, znači od nekih 4 do 5 tisuća knjiga. To je protočni fond, on se uredno mijenja, zamjenjuje, a isto tako, znači svi ljudi na stajalištima mogu i tako na kraju krajeva i funkcionira, da našim ovoga knjižničarima kažu što žele čitati, pa ako toga trenutno nema, onda im se to dostavi sljedeći puta, to je svaka 2 tjedna je znači bibliobus na istom stajalištu u isto vrijeme, tako da se može i naručiti knjiga, a mislim da mi imamo ovoga poprilično dobar fond i stvarno pratimo i novu beletristiku, isto tako i nove stručne knjige koje se onda kupuju i može se znači posuditi i u bibliobusu i u našoj knjižnici. Malo ćemo se sad jedan korak odmaknuti od projekta. Vi imate i e-knjige, je li tako? Znači elektronske knjige koje tako se također mogu posuditi. Znači, mislim da pred 2 godine za rođendan knjižnice 1.3. uvali smo i novu uslugu, to je Zaki Book, gdje znači se sami možete posuditi e-knjigu, možete ju pročitati. Zaki Book je, znači, možete instalirati na svoje uređaje, na mobilne uređaje, na laptope, na kućna računala, mislim, ako se ne varam, na 5 računala, odnosno 5 uređaja možete ovoga istovremeno čitati knjigu, tako da ju stvarno možete čitati i putem ako putujete vlakom ili busom, na laptopu, na mobitelu, znači prilagođeno je za sve. Upute kako možete pronaći na našim stranicama, znači Gradska knjižnica Ivan Goran Kovačić Karlovac, ono www.ggk.hr, evo, to je ono što možemo, a isto tako moram napomenuti da se u suradnji knjižnice i knjižnice za slijepe mjesečno 20 naslova uvedu u naš fond. To su naslovi audio knjiga
tako neke knjige koje su čak i lektirne izdanja, ali beletristike i nešto stručne literature se znači svaki mjesec skine. Mi sad imamo preko 400 naslova audio knjiga koje se onda mogu čitati na računalima kod kuće. Tako da je zgodno, na primjer, za djecu i odrasle koji imaju problema i teškoće u čitanju, disleksiju ili neku drugu teškoću, ne moraju nužno čitati knjigu, mogu posuditi i audio knjigu. Znači, nema izgovora. Nema izgovora, to su zvučni zapisi koje mogu apsolutno svi slušati. I ova e-knjiga, znači, ne moramo držati knjigu u ruci i listat. Dakle, za sve. Za sve po nešto, da. Po evo, stvarno mislim da, evo, znači, te audio zvučne knjige mogu se posuditi na našem odjelu audiovizualne građe. Evo, pri kraju smo emisije. Ja bih se još samo dotakla jednog pitanja, odnosno teme, vrlo kratko. Gradska knjižnica je poznata po tome da za vrijeme praznika organizira različite aktivnosti za djecu i za mlade koji su jako dobro prihvaćeni, pa evo, dolaze nam uskršnji praznici, odnosno već su počeli. Da li nešto knjižnica nudi u ovom periodu? Da, knjižnica, znači, svake godine, to je dugi niz godina, znači, kolege na dječjem i odjelu za mlade nude mogućnost prisustvovanja radionicama, kreativnim radionicama za vrijeme proljetnih praznika, ljetnih i zimskih praznika. Ove godine već se možete prijaviti, prijave su u tijeku, znači, na odjelu za djecu i mladež. Svako prema svom afinitetu, naravno, a i požurite, jer mislim da su radionice već skoro pa popunjene, tako da, evo, stvarno imamo dobar program što se toga tiče. Isto tako, sad kad već pričamo o programima gradske knjižnice, moram napomenuti da odjel za djecu i mladež ima čitateljski klub koji se redovito sastaje. U ovo pandemijsko vrijeme je bilo online. Sada će, mislim, krenuti i u fizičkom obliku. Isto tako, knjižnica za mlade ima jedan jako dobar čitateljski klub kojega bi valjalo, evo, posjetiti i zapravo pogledati šta se tamo radi. Eto, čuli ste, svi koji ste zaljubljeni u čitanje, a i ne morate biti zaljubljeni, možda trebate doći u knjižnicu pa se možda dogodi ljubav na prvi pogled. Znate svi gdje je naša gradska knjižnica, dođite, dobro ste došli, uključite se u projekte ali u sve aktivnosti gradske knjižnice, a zaista ih ima. Anita, tebi puno hvala na dolasku i sudjelovanju u našoj emisiji i evo, sretno dalje s projektom. Hvala, sretno i vama. Dragi slušatelji, bila je emisija Mladi u centru. Mladi u centru i Trend Radio. Ova emisija je sufinancirana od strane Fonda za poticanje pluralizma i raznovrsnosti elektroničkih medija.